Mislim, tu je situacija jasna. Dakle, mi imamo situaciju gdje je policija tek 16 sati nakon događaja obavijestila javnost. Prve neslužbene informacije prema javnosti su išle da se radi o suicidu. Nakon toga nas je policija obavijestila da je nepromjenjivo, citiram, da je nepromjenjivo utvrđeno da se radi o tome da je pištolj sam opalio slučajno, da čovjek čistio napunjen pištolj uperen u djevojku, da bi naknadno ispalo da se očito ipak radi o femicidu, pri čemu je policija navodno i prije nego što su utvrdili da se radi nepromjenjivo o slučajnom ispaljenju pištolja, bila u posjedu poruka iz kojih je bilo jasno da je sama, nažalost, žrtva govorila da se radi o osobi koja je manipulativna, opsesivna, posesivna, jer bili su jasni nekakvi znakovi upozorenja. I sada na sve to ministar kaže da nema nikakve potrebe za istragom i nema nikakve potrebe da se otkrije da li je netko nešto u policiji, a hrvatska policija ima povijest djela gdje su zataškavali, od Madine preko Dekanića pa nadalje. Dakle, da nema nikakve potrebe da se to utvrdi. Mislim, to sve govori da ove najave kojima se premijer fotografira, slika, femicid u zakon i tako dalje, da je to sve samo PR potez i da će to ostati mrtvo slovo na papiru. Jer kad im se dogodi femicid, oni ne rade ništa da utvrde kako je do toga došlo i da se takve stvari u budući preveniraju.